Dobro jutro i vama, nije nego smo našli hladovinu. Dakle, sa dobrim dočekali ovaj prvi ponedjeljak mjeseca lipnja. Ovu regiju ovaj vikend najviše mučilo pitanje tko je upravo Milanović ili Linić. Međutim, najviše nas ipak mučilo vrijeme i taman kada smo mislili da između nas i kupanja ne stoji apsolutno više ništa. Zapuhalo je bura, pala je kiša, spustila se temperatura mora, evo tako Dubrovnik je zabijelilo i 5 cm tuče. Iz Crne kronike, nažalost, tek jedna vijest. Jučer se u blizini otoka Visa utopio njemački ronioc. Naime, liječnik ga je pokušavao reanimirati punih pola sata, međutim, bezuspješno. Uzrok smrti još je nepoznat i tako je more uzelo još jednu žrtvu. A mi smo za naše jutrošnje javljanje izabrali upravo ovo novo izgrađeno, odnosno novo uređeno dječje igralište. Novac su osigurali grad i gradski kotar Bačvice. Naime, ovdje je sad postavljeno 6 novih dječjih sprava za igru, sve po propisima i pravilima sigurnosti. U svakom slučaju, lijepo je vidjeti ovakve prostore u gradu na radost i djece i roditelja. I ovoga vikenda na rivi sve izgledalo kao igra, međutim igra nije bila. Naime, bilo je natjecanje dobrovoljnih vatrogasnih društava iz Hrvatske i Slovenije. Naime, treću godinu za redom to organizira DVD Žrnovnica. U ovom natjecanju potpuno je nevažno tko je pobjedio, dok god su oni spremni doći u najkraćem mogućem roku tamo gdje nam najviše trebaju. A sezona požara je pred vratima, pa je tako važno da budu spremni i uježbani. Dodajmo ovome kako od jučer je na snazi i kako je od jučer na snazi zabrana paljenja vatre na otvorenom. Evo, dragi naši gledatelji, poštovane moje kolege u studiju, toliko od nas za ovo naše prvo javljanje. Vidimo se uskoro za otprilike sat vremena. Dobro jutro još jedan put iz Splita. Naime, u ovoj priči koja slijedi sve je hitno. Naime, mi se nalazimo ispred Zavoda za hitnu medicinsku pomoć Splitsko-dalmatinske županije. Njima hitno treba rješenje njihovih problema i sa mnom je ravnatelj hitne, dr. Leo Luetić. Dakle, hitne tu postoji od 1974. godine. U međuvremenu se broj građana Splita povećao, pa skoro za pola, nije baš pola. Vama hitno treba prostor. Točno. Kad smo uselili 1974. godine, Split je brojio 150.000 stanovnika, sada uži Split ima oko 220.000 stanovnika. To samo govori za sebe i tada to nije bila samostalna radna organizacija, a danas je to Zavod za hitnu medicinu Splitsko-dalmatinske županije. Dakle, servis za sve ispostave hitne medicine u čitavo Splitsko-dalmatinskoj županiji. Jedna od najvećih hitnih u Hrvatskoj, ako ne i najveća, imamo negdje oko 490 djelatnika i pokrivamo ogroman prostor. 400 metara kvadratnih zapravo vi radite na tome. To apsolutno nije optimalno ni pod kakvim standardima. Što bi bilo optimalno? Pa optimalno bi bilo negdje, ako ne računamo garažne prostore, da imamo negdje 1000 do 1200 kvadratnih metara prostora. Takvi prostori postoje, međutim stvar je reorganizacija. Međutim, prije toga, evo, s nama je i jutros Robert Radan, naime, vi ste glavni tehničar. Na koji način se zapravo ovaj nedostatak prostora i ovog parkinga ispred odražava na kraju krajeva na sve nas, na nas pacijente? Za obavljanje, znači, svakodnevne aktivnosti, zna se dogodi, moram napomenuti da mi nalazimo odmah uz ulaz od poliklinike kliničkog bolnice centra Firule. Nekad nama zna par minuta potrajati, znači, naš početak intervencije da uopće izađemo na kapiju kliničko-bolničnog centra Firula, kamoli da obavimo ti par intervencija. Znači, nekad kad građani kažu hitno kasni, zapravo kasni zbog toga što se nekakav privatni automobil parkirao i vi ne možete izaći. To je ponekad, nije to čest slučaj, a zna se dogoditi. Mora bi još napomenuti što se tiče ovog prostora, što se tiče obavljanja mog svakodnevnog rada, da je nedostatak skladišnog prostora. Nemamo uopće skladište u centralnoj ispostavi. Znači, ovo je centralna ispostava čitave Splitsko-dalmatinske županije Zavoda za hitnu medicinu. Hvala vam, gospodine Radan. Evo još jedno pitanje, zapravo još jedan problem čeka hitnu. Naime, 20 liječnika je se prebacilo u zgradu malo južnije, dakle otišli su na specijalizaciju. Vama, dakle, sad fali i tog kadra. Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje je onaj koji bi trebao vama dati odobrenje za svako pojedino novo radno mjesto. Točnije, 18 ih prelazi u klinički bolnički centar Splita, dvoje idu u neke druge ustanove
u Hrvatskoj. To nam stvara veliku poteškoću. Inače, ta fluktuacija nam stvara velike teškoće, jer kad nešto obučiš djelatnike, kad već dođu do nekih znanja, utrošiš u njih, onda odu u druge ustanove i mi ostanemo bez njih. I sad jest problem zato jer trebalo bi nadomjestiti veliki broj ljudi, a iskompliciralo nam je situaciju to što trebamo niz suglasnosti da bi mogli zaposliti nove ljude. I sad trenutno čekamo na suglasnosti od direkcije Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje za prijem na neodređeno vrijeme. Dobili smo suglasnost za 7 djelatnika, za ostale čekamo. Evo, drago ministarstvo, dragi Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje, čuli ste naše probleme, čuli ste probleme svih naših pacijenata. Nadamo se da ćete to što prije riješiti. Evo, toliko od nas za danas. Vidimo se sutra.